Hvala što ste došli na preskonferenciju na temu promjena na državnoj maturi. Nismo naravno u samom naslovu išli na konkretno što će to biti promjene, jer smo htjeli doista sa svim onima koji su zainteresirani ponuditi istodobno informaciju, jer kada smo otkrili koje bi promjene bile, onda bi već u velikoj mjeri. Ja se nadam da sam naslov je dovoljno intrigantan i da promjene koje će biti će na neki način biti na tragu onog što smo u naslovu htjeli poručiti. Inače, što se tiče državne mature, evo koristim priliku da nakon prvog i drugog, ili kako smo to nekada zvali, ljetnjeg i jesenskog roka, u kojem je u ljetnom roku bilo 29.188 pristupnika, na drugom roku, odnosno jesenskom, 7.343, govorim to te brojke naprosto iz razloga da vidite iz kojih će proisteći i sve ono dalje što će se događati, dakle u 382 škole i u 6 ispitnih centara i u prvom i u drugom roku isporučeno je gotovo 200.000 ispita iz 28 predmeta, ako računamo da neki predmeti imaju osnovnu i višu razinu, dakle ukupno 35 ispita. Dakle, svi ispiti su, kao što ste mogli svjedočiti i javnost i tako dalje, blagovremno isporučeni, na isti način vraćeni, ocijenjeni od ocjenjivača koji su javnim pozivom odabrani kao najbolji, a time i stručni i neutralni. I u tom pogledu ono što doista mogu konstatirati bez ikakve zadrške, zahvaljujući prije svega nastavnicima u srednjim školama, ispitnim koordinatorima i ravnateljima, članovima stručnih radnih skupina. Kad govorimo o članovima stručnih radnih skupina, za ovaj ispit napravili su za 28 predmeta 35 inačica sa ukupno negdje oko 3000 zadataka i niti na jednom zadatku nije bilo pogreške. Ističem to zato što, nažalost, u nekim prethodnim godinama nisam se mogao time pohvaliti niti ja, a koliko znam niti moji prethodnici. Dakle, ovo su prvi ispiti, barem u onom vremenu u kojem ja svjedočim, na kojima, kad su u pitanju zadaci, apsolutno nije bilo pogreške. U tom pogledu, zahvaljujem prije svega članovima stručnih radnih skupina i predmetnim koordinatorima koji su doista uložili puno truda da ispite koji su vrlo često osjetljivi, osobito ispiti produženog odgovora, ali ništa manje niti ispiti sa ponuđenim odgovorima, odnosno najčešće 4 mogućnosti, ni u jednom segmentu nisu bili nejasni, niti dvoznačni ili po pitanju odgovora ili nejasnog pitanja.